dobrih prozor, pomozi te da shvatim ko sam stvarno ja, jer ne znam puno toga što bih trebalo da znam, kako je to biti gospodar svog života, da vas čujem. Jako nam se svidjelo, jer od samog ulaska na kapi ove ex-vojarne smo se osjećali stvarno zaista koliko svoje kuće, ono, među prijateljima, i onda je vjerojatno zbog toga i koncert bio jako dobar. Budućnost je tako što ćemo, sad ćemo da radimo neko reizdanje nekih starih pesama, par nekih starih... Best of starih pesama koje su izašle odavno, ali kao nismo ih čuli kako bi hteli, naš vreme je učinilo svoje, to je malo pregaženo. Ja vam se zahvaljujem u ime cijele Rock Live organizacije što su nam došli odsvirati lijepo, podigli nas, dali nam tu svoju energiju koju uvijek imate na svojim koncertima. Želim vam ugodan ostatak večeri i sretan put sutra doma i još puno, puno ovakvih koncerta. Hvala najljepše, unaprijed se radujemo ponovnom dolasku u Koprivnicu. Hvala vam lijepo, uživajte, dečki.